Pozdrav, ja sam Navi Spektor Paul, u ovom današnjem kratkom videu vam predstavljam Land Rover Discovery iz 2016. godine sa 172.000 km. Vozilo nam od opreme ima prednja big seno svjetla, prednje stražne parkirne senzore, stražnu parkirnu kameru, kuku za vuču, krovne nosače, zatamljena stakla, aluminijske naplatke, te keyless entry sistem ulaska u vozilo bez upotrebe ključa na vozačevoj strani. Također ima i svjetla za maglu. Vozilo je od strane Neostara kontrolirano uređeno za mjerenje debljine laka, što se može provjeriti u našoj checklisti. Što se tiče unutrašnjosti, imamo sjedala kombinacije koža i tkanina, naslon za ruku, dva USB priključka, 12 V, grijana sjedala nazad. Sjedala su također i pomična. Sva 4 elektropodizača prozora. Također električni retrovizori. GPS navigacija, automatski dvozonski klima uređaj. Grijana prednja sjedala podesiva po visini također. Modovi vožnje, start stop. Komande na volanu. Grijani volan, tempomat, kožni, naravno, automatska svjetla, čitanje prometnih znakova, praćenje prometne trake, odnosno lane assistant. Vozilo od strane Neostara također kontrolirano i dijagnostičkim uređajem, čime nisu utvrđeni nedostaci. Ono što je još zanimljivo, vozilo ima i panoramski krov, koji se otvara cijelom dužinom. Ovo vozilo možete pronaći na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo trajanje od 6 mjeseci, te na vozilo ne plaćate prinos vlasništva. Za sve dodatne upite nas stojimo na raspolaganju. Lijep pozdrav!